Hvaljeni Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu, nalazimo se u Rimu kod svetih stuba. Nakon obnove otvorene su svete stube, Scala Santa, po kojima se prema legendi Isus Krist na dan muke uspinjao na suđenju u Pilatovu pretoriju. U 4. stoljeću, odnosno 326. godine, iz Jeruzalema ih je u Rim prenijela Elena, sveta Jelena Križarica, majka rimskoga cara Konstantina, a sada se nalaze na posebnom mjestu pokraj rimske bazilike Svetog Ivana u Laternu, San Giovanni in Laterno. Sada su prvi put nakon 300 godina ponovno vidljive u mramoru od kojega su izrađene i po njima klečeći u molitvi mogu proći vjernici. Naime, od 1723. godine 28 mramornih stuba štiti drveni okvir koji je dao postaviti papa Inocent XIII. U razdoblju od 11. travnja do 9. lipnja drveni okvir bio je na restauraciji, tako da se hodočasnici sada prvi put nakon gotovo 300 godina mogu uspjeti izvornim stubama. Veliki broj vjernika koristi tu jedinstvenu priliku jer će na stube koje su izlizane, jer su po njima prošli milijuni vjernika, ponovno biti postavljene drvene daske nakon svetkovine duhova. Na stubama se vide i 3 mrlje, navodno Isusove krvi, koje su posebno označene, a jedna je okružena malim željeznim rešetkama. Bez obzira na to što je stoljećima bilo zaštićeno, ipak je to mjesto još više izdubljeno jer su ga vjernici dodirivali prstima. Osim samih stuba, obnovljene su i freske s prikazima iz Staroga i Novoga Zavjeta koje okružuju stubište i koje je u 16. stoljeću dao naslikati papa Sixto V, da bi hodočasnicima koji nisu znali čitati poslužili kao Biblija u slici. Svim hodočasnicima koji se uspinju na koljenima, razmatraju Isusovu muku te zadovolje uobičajene uvjete apostolska pokorničarnica svakodnevno udjeljuje potpuni oprost. Evo, pokušat ćemo ih snimiti i iznutra i prikazati sve vaše nakane dok se budemo uspinjali. Nalazimo se ispred stuba iz Pilatova pretorija u Jeruzalemu, kojima se prema vjerovanju Isus Krist uspio na dan svoje muke. Iz Jeruzalema u vječni grad dala ih je u 4. stoljeću prenijeti sveta Jelena Križarica, majka cara Konstantina, a danas se nalaze u svetištu preko puta crkvenog sjedišta pape. Hodočasnici na koljenima prelaze 33 stube kako bi odali počast Kristovoj muci, a na stubama su vidljive i 3 mrlje, navodno Isusove krvi. Stubište je okruženo freskama s prikazima iz Svetoga pisma, koje je u 16. stoljeću dao naslikati papa Sixto V. Hodočasnicima koji zadovoljavaju uobičajene uvjete, na kraju puta može biti dodijeljen potpuni oprost u apostolskoj pokorničarnici.
Hvala ti, Gospodine, za svaku muku, svaku kapljicu krvi koju si prolio zbog nas. Ovdje u ovoj kapeli ispred nas se nalazi ova slika. Prema predaji vjeruje se da su je sami anđeli naslikali, jer nije naslikana ljudskom rukom, te je Papa dao izraditi ovaj okvir od srebra i zlata. Za ovu sliku kažu da se unutra nalazi komad drveta na koji je Isus bio naslonjen. Evo, neka vas sve prati Božji blagoslov.